Iz Njegoševog pisma Jeremiji Gagiću. Čini mi se da sam se već sit napaka. Zato jedino što viđu da mi od plača nije nikakve koristi, osim sama šteta i pogibelj očna. Ali još mi ne da moje prežalosno srce ustaviti se mojima suzama za moje mocem i blagodjevom. Prvo što sam se lišio milosti blagodeteljske, drugo što je narod izgubio svojega pastira i obranitelja, koji bješe nepokolebimi stolp vjere i slobode hrišćanske i prevjerni sin i obranitelj otečestva i neutličimi privezanik krukcijskomu prestolu i do svojih posljednjih riječi koje mi je govorio na umrli čas. Upitam ga: Gospodaru, viđu da ćete umrijet. A što ću ja sad? A on se uspravi i sjedne na postelju, pa mi počne govoriti: Ja ti sad ne mogu pomoć ništa, no ti evo najposljednje riječi od mene. Moli se Bogu i drži se Rusije. To izgovori i u istu minutu predade dušu u ruke Gospodnje. No po svemu tome i po svoj toj žalosti koja me postigla, imam prvo tvrdu nadeždu na svemogućega stvoritelja i sirih utješitelja, pa na jedinorodniju pokroviteljnicu i obraniteljnicu našu Rusiju, da nećemo biti zaboravljeni, ni visočajšije njezine milosti lišeni. Uz to i na vaše sotečestveno je k nam blagonastovljenije.